Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban je izašao među građane. Zajedno sa zamjenicima i pročelnicima u Kaštel Starome predstavio im je programe i poticaje pod sloganom "Sredstva su namijenjena vama". Prigoda je predstavljanje 25 godina županije, a njenu važnost je potvrdila i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Županu Bobanu je osobno čestitala na dosadašnjem radu i poželjela još puno uspješnih projekata u budućnosti. Čestitam 25 godina rada županije i želim vam puno uspjeha u provedbi svih vaših strateških razvojnih projekata i naravno razvoj i posebno demografiju, da ljudi ostaju ovdje, da se vraćaju u Dalmaciju i Splitsko-dalmatinsku županiju i da se ove programe i poticaje ostvarite što je moguće prije. Nadam se i uz snažnu potporu države. Županija je za svoje žitelje usmislila brojne programe, a Kaštelani su već ove subote imali priliku upoznati se s nekima od njih. Želimo reći da moramo biti aktivni u svim programima i svim mjerama. Želimo pokazati da možemo i moramo u sinergiji sa lokalnom zajednicom, ali i sa višim razinama nacionalnim riješiti taj problem. Ili, bolje rečeno, rješavati ga step by step. Mi kroz niz mjera koje danas želimo prezentirati građanima. Zašto? Zato što su neke od mjera, moram reći, bile i do sada u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ali, nažalost, nije se za njih znalo. Nisu građani to osjetili i sada želimo građanima neposredno u kontaktu s njima, a povodom 25 godina županije je dobra prigoda da im pojasnimo čemu sve županija služi. Gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović ovom prilikom istaknuo je kako upravo izvrsna suradnja grada i županije za rezultat ima niz projekata koje županija sufinancira, stavljajući naglasak na luku Kaštel Stari, za koju uskoro kreće natječaj za izvođača radova i sama izgradnja, a na koju se čeka već dugi niz godina. Suradnja grada i županije je doista na jednoj izvrsnoj razini i evo, imamo mnoštvo tih projekata koje županija sufinancira, a koji su na području grada Kaštela. Možda posebno treba istaknuti upravo ovdje luku Kaštel Stari koja se upravo nalazi u nas u gradu na građevinskoj dozvoli. Mi ćemo u skoro vrijeme, kroz par dana, izdati građevinsku dozvolu i onda ide natječaj za radove i kreće izgradnja te luke koju dugo godina čekamo. Županija je u posljednje 4 godine financirala preko 400 poduzetnika početnika. Financiraju se i novi istraživački projekti, kao i poljoprivreda te ruralni razvoj. Najviše upita stiže od strane poduzetnika koje zanima kreditiranje malog i srednjeg poduzetništva, rečeno je u Solinu na obilježavanju 25 godina Splitsko-dalmatinske županije. Ugovorili smo sa 12 poslovnih banaka kreditnu liniju koja je za krajnjeg korisnika od 0,7 do 1%. U prva 3 povjerenstva imali smo 125 poduzetničkih projekata sa kreditnim potencijalom ili kreditima koje oni traže 270 milijuna kuna. Poduzetnike interesiraju jeftini krediti, kako započeti projekt, EU programi i projekti, kako isfinancirati svoje projekte preko potpornih sredstava iz Europske unije. I tu i mi pružamo zajedno sa našom regionalnom razvojnom agencijom informacije. U poduzetništvo ulaže i grad Solin. U tu svrhu ove godine iz proračuna izdvojeno 700.000 kuna. Vjerujem da svako od naših sugrađana, svako zainteresiranih, poglavito mladih poduzetništva, mogu pronaći taj poduzetnički input bilo u županiji, bilo u gradu Solinu. Ja samo mogu reći da ćemo mi kao grad, naravno iz iskustva ove 2 protekle godine, kad budemo radili ovaj program poticaja za iduću godinu, sagledati sve neke aspekte koji se sada pokazuju da bi trebali biti drugačiji, uskladiti to sa županijskim programom i naravno ponuditi našim sugrađanima. Među onima koji su došli u Kaštel Stari bio je i Stipe Čogelja, pročelnik Upravnog odjela za turizam i pomorstvo, te saborski zastupnik Ante Sanader, inače predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice. On je upozorio da sezona požara još nije za nama, pa je upravo zbog toga važna tijesna suradnja i potpora županije vatrogastvu. Županija je uvijek velika potpora. Bili ste svjedoci da je nedavno potpisan ugovor župana sa 16 gradova i općina za nabavku 16 velikih vozila za vatrogastvo. To znači cisterne, navalna vozila. Onda osim toga županija redovno financira vatrogasnu zajednicu. Kupili su ovo novo vozilo, zapovjedno jedino praktično, osim što ima država, jedina smo županija koja ima tako zapovjedno vozilo iz kojeg možete upravljati kao iz ovog centra iz Divulja sa kompletnim požarom.
tako da smo prezadovoljni sa potporom županije. Grad Kaštela i Splitsko-dalmatinska županija imaju izvrsnu suradnju što se tiče upravnog odjela za turizam i pomorstvo. Suradnja je pogotovo što se tiče pomorskog dobra na vrlo visokoj razini. Evo upravo se pripremaju granice pomorskog dobra kao temelj za neke veće projekte na pomorskom dobru koje grad Kaštela priprema. Splitsko-dalmatinska županija ima svoje programe sufinanciranja za takve projekte koji su vrijednosti od 1 do 3 milijuna kuna sufinanciranje, a projekti moraju biti vrijednosti preko 5 milijuna kuna. Što se tiče turizma, sa razvojnom agencijom, sa gradom Kaštela i Splitsko-dalmatinska županija ima niz projekata na koji radimo, a ovdje konkretno predstavljamo mjere za građane. Što se tiče turizma, to su poticaji za privatne iznajmljivače koja je jedina županija u Republici Hrvatskoj koja daje konkretne poticaje za privatne iznajmljivače, a sve temeljem naše studije nosivih kapaciteta i studije razvoja, glavnog plana razvoja turizma. Pročelnica za društvene djelatnosti Kaštela Sandra Zokić istaknula je kako se sa županijom surađuje na više razina. U mom odjelu surađujemo na više razina sa županijom, najviše kroz socijalni program gdje županija daje potporu za ogrjev za najugroženije građane našeg grada, zatim za prihvatilište za beskućnike i brigu o starijima i nemoćnima. Na inicijativu župana također smo se uključili u kupnju radnih bilježnica za najugroženije obitelji i obitelji sa više djece. Također sudjelujemo u projektu nabavke vatrogasnih vozila koje provodi županija, gdje će županija sufinancirati 20%, a grad Kaštela ostalo za 3 dobrovoljna vatrogasna društva i svako će društvo dobiti po jedno vatrogasno vozilo. Splitsko-dalmatinska županija i ove godine provodi niz programa i mjera za unapređenje gospodarstva i kvalitete života svojih građana. Programi i poticaji namijenjeni su poduzetnicima, ribarima, poljoprivrednicima, đacima, studentima, umirovljenicima i mnogim drugima, te je ovo odlična prilika da se građani s programima i upoznaju. Odmah na početku sjednice na zahtjev župana s dnevnog reda izbačena je točka koja se odnosila na izvješće o tekućim fazama izgradnje Centra za gospodarenje otpadom u Lećevici, a župan Boban je rekao kako bi bilo bolje da se o toj temi raspravlja za mjesec dana, jer će se tada poznavati više informacija. Razlog je jednostavan, naime kroz sljedećih mjesec dana se niz aktivnosti će se dogoditi na tom planu i predlažem da ovu točku uvrstimo na sljedeću sjednicu kako bi izvješće o planu bilo apsolutno cjelovito, a na neki način i vidjelo sve aktivnosti koje su poduzete, jer u sljedećih mjesec dana, bolje rečeno do sljedeće županijske skupštine će biti niz relevantnih podataka vezano za RCČO Lećevicu. Na današnjoj sjednici izneseno je kako će grad Omiš za 3 godine dobiti prvu gradsku luku u povijesti grada. Luka bi se trebala nalaziti na ušću rijeke Cetine, a više informacija iznio je ravnatelj Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoj Marojević. Upravo danas smo raspisali natječaj za odabir izvođača u Luci Omišu. Riječ je o investiciji koja sa PDV-om visoka 75 milijuna kuna, 440 metara operativne obale i obalnog pojasa u Luci Omišu će se urediti završetkom radova. Rok izvođenja radova je također oko 2 godine. Dobit ćemo 80 novih nautičkih vezova u sezonskom dijelu, oko 12.000 kvadrata uređenja obalnog područja i kažem, to je najveća investicija u Lučkoj upravi uvjerljivo od njezinog osnivanja. SDP-ova Sandra Mitrović-Nikšić uputila je pitanje povodom energetske obnove osnovne škole Josipa Pupačića u Omišu, na što je odgovorio Tomislav Đonlić. Da, radimo na tome da se dinamika radova što više ubrza, da bude gotova prije rokova, osobito ovaj dio oko ovojnice vanjske i fasade. U kontaktu smo dakle i sa školom i sa izvođačom, tražimo da se ta dinamika što više ubrza, ali kad govorimo o sigurnosti učenika onda moram napomenuti ovdje da je apsolutno sve što se tiče zaštite gradilišta i osiguranja gradilišta provedeno sukladno zaštiti na radu, da su postavljene gradilišne ograde, da je zapriječen prilaz dakle tim skelama i dijelu škole koji je u izvedbi gdje se radi. A župan se osvrnuo i na izgorena vatrogasna vozila u Omišu koja su zamijenjena brzom reakcijom hrvatske vlade. Nikada brže i efikasnije nije reagiralo. Naime, u tom požaru su izgorila 2 vatrogasna vozila DVD-a Omiš i u roku 24 sata su DVD Omiš dobili 2 nova vatrogasna vozila, 2 druga
da ne budem precizan, 2 druga vatrogasna vozila na moju inicijativu i komunikaciju te iste večeri i sa potpredsjednikom vlade i glavnim vatrogasnim zapovjednikom. Ta vozila će kod njih biti sve do trenutka dok se ne realizira ovaj sporazum o kojem ste govorili u drugom koraku, a među ostalim, dakle oni neće nikada ostati bez vozila. Moguće je da samo u onom periodu božićno-novogodišnjim kada ima i intervencija i unutrašnjosti, jedno vozilo se samo u tom periodu povuče, ali dok se ne realizira ovaj potpisani sporazum, oni će imati vozila. Pojedine vijećnike zanimalo je stanje oko studije izvedivosti Centra za gospodarenjem otpadom u Lećevici i kada će biti objavljena, na što je odgovorila privremena upraviteljica regionalnog centra čistog okoliša Vlasta Lucijanić-Justić. I samo na engleskom jeziku taj dokument postoji jer smo kroz nju komunicirali s Jaspersima. Tijekom ovog mjeseca bit će dovršena konačna analiza te studije i ona će biti, tada ćemo ju moći objaviti. Naime, svi naši dokumenti koji su usvojeni, izdane dozvole, rješenja stoje na našoj web stranici. Znači, dokumenti koji su u radu nije običaj ih objavljivati. Studija izvodivosti ima preko 1000 stranica sa svim prilozima i ja ne znam tko ju je u stanju prevesti i za koje novce i u kom roku i za koju potrebu. Mi smo tražili od ministarstva mišljenje da li je iz bilo kog razloga potrebno prevoditi studiju i ministarstvo je reklo da ne. Tako da dokument mi imamo isključivo na engleskom jeziku i on će biti, konačna verzija će biti dostupna kada bude usvojena. Vijećnici su među ostalom pitali o rampi za Mravince i Kućine, na što je župan Boban odgovorio kako je rampa uvrštena u plan Hrvatskih cesta, ali više o tome znaće se nakon posjete ministra uprave Lovre Kuščevića kao i ravnatelja Hrvatskih cesta, koja je najavljena za četvrtak.